Pozdrav, moje ime je Mija Bošnjak, moja prihvatna organizacija je Udruga za zaštitu potrošača Dalmatinski potrošač. Skupa sa svojim kolegom Lukom Bakovićem sudjelovala sam na projektu obračun selekcija otpada na srednjim dalmatinskim otocima. Projekt se provodio na području dvije županije, Splitsko-dalmatinskoj i Dubrovačko-neretvanskoj, na otoku Visu, Korčuli i Lastovu. Provodio se u dvije faze. Prva faza se odnosila na kontakt i suradnju sa predstavnicima lokalnih samouprava i javnih poduzeća za odvoz komunalnog otpada. Druga faza se odnosila na građane, odnosno edukaciju i organizaciju predavanja za građane. Održali smo online sastanak sa predstavnicima lokalne samouprave te smo im objasnili koji su naši ciljevi o zaštiti potrošača. Udruzi smo najviše pridonijeli u informatičkom smislu te smatram da su priprema i timski rad bili najvažniji faktori za uspješnost ovoga projekta. Ja sam stvarno zadovoljna sa cijelim projektom, društveno korisno učenje i preporučila bi ga svima. Definitivno bi ga voljela opisati i na 5. godini. Posebno sam zahvalna našim mentorima koji su uvijek bili dostupni i koji su nam puno pomogli. Također smo se dogovorili sa svojom mentoricom da ćemo nastavljati surađivati sa udrugom.